Poštovani gledatelji Vinkovačke televizije, dobar vam dan. Pratite vijesti. Održana je koordinacija župana, gradonačelnika i načelnika Vukovarsko-srijemske županije. Jedna od tema o kojoj se govorilo bila je primjena zakona o socijalnoj skrbi. Predstavljen je i izvještaj o prijavljenim projektima za program održivog razvoja lokalne zajednice Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Tema rasprave bila je uredba Hrvatskih voda o uspostavi uslužnih područja prema kojoj bi jedno uslužno područje bilo ono Vukovarsko-srijemske i Brodsko-posavske županije kada je riječ o vodoopskrbi. I županije Vukovarsko-srijemske izrazili su nezadovoljstvo takvom odlukom. Ja sam pitao što je razlog, nisam baš dobio točan odgovor, između ostalog naravno tu se uključila i politika, jer razlog je bio kao da je područje naše županije Brodsko-posavske ima zajedničko izvorište, ima zajednički cjeloviti sustav, što nije točno. Jer naravno to u jednom dijelu je tako, međutim u drugom dijelu, znači onaj drugi dio županije, znači prema Gradišci ima sasvim druge sustave. Održana je medijska konferencija o dosadašnjim aktivnostima vezanim za pokretanje rada Visoke škole za informatiku u Vinkovcima. Škola bi trebala biti otvorena u jesen ove godine i to u prostorijama Poljoprivrednog fakulteta u Vinkovcima. U završnoj je fazi izrada elaborata o opravdanosti osnutka Visoke škole. Ovom prigodom ponovno je upućen javni poziv stručno osposobljenim kandidatima za rad u Visokoj školi te se očekuje veliko zanimanje za upotpunjavanje radnih mjesta. Nakon što smo u trećem mjesecu prošle godine na gradskom vijeću donijeli odluku o osnivanju Visoke informatičke škole u Vinkovcima, kroz ovo vrijeme napravili elaborat i naravno na zadnjoj sjednici gradskog vijeća u prošloj godini donijeli odluku o imenovanju dekana u osnivanju, to je gospodin profesor Vladimir Čirić. Sastali smo se 16. siječnja 2014. godine sa dekanom Poljoprivrednog fakulteta profesorom doktorom Vladom Gubercem, gdje smo definitivno utanačili da bi se ta naša nastava mogla izvoditi u prostorima Poljoprivrednog fakulteta koji ima odgovarajuću školsku infrastrukturu. Humanitarna akcija za malenu Vukovarku Anabelu Milić Svi za Anabelu poprima sve veće razmjere. Anabela Milić, kći Dražena i Nikoline, sa samo 8 mjeseci je teško oboljela od zloćudnog tumora mozga. Od tada obitelj većinu vremena provodi u Zagrebu u bolnici, a malena je do sad prošla već 3 operacije. Borba je i dalje pred njom. U ožujku ove godine Anabela mora u Švicarsku na operaciju i zato treba vašu pomoć. U Vukovaru će se sutra u sportskoj dvorani osnovne škole Dragutin Tadijanović održati i humanitarni koncert za pomoć teško bolesnoj Anabeli. Na koncertu će nastupiti Opća opasnost, najbolji hrvatski tamburaši, Sinovi ravnice, tamburaški sastavi Vranac, Džeram te Ivan Stapić. Cijena ulaznice za odrasle osobe je 20 kuna. Pa pomozimo Anabeli. Nastavljamo sa sportom. Cibalin trener Damir Petrović u pripremi utakmice protiv Zeline ujedno i proljetne premijere nije bez problema. Prid sigurno neće konkurirati za momčad, među kandidatima najvjerojatnije neće biti ni Čuljak, a upitan je i Bartolović, kojeg od prošle srijede i kontrolne utakmice u Đakovu muči koljeno, ali on nije definitivno izgubljen. Inače, Petrović izuzetno uvažava Zelenu, neovisno o tome što se radi o momčadi sa samog začelja ljestvice koja je u prvom dijelu prvenstva osvojila točno 20 bodova manje od Cibalije. Imam informaciju da su 30-40% jača ekipa. Oni su doveli 5-6 igrača kvalitetnih, pružaju kroz pripreme dosta kvalitetne igre, tako da neće biti lagano, neće biti nijedna utakmica lagana. Vrijeme sutra u većini krajeva promjenjivo do pretežno oblačno, mjestimice s kišom. Više sunčanih razdoblja očekuje se u središnjim i istočnim kopnenim područjima. Najniža jutarnja temperatura zraka od 1 do 6, a najviše dnevno uglavnom od 11 do 16 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, na kraju smo vijesti, no vi dalje ostanite uz naš program. Slijedi emisija Tu oko nas. Vaš domaćin je Josip Majer. Hvala za pozornost. Doviđenja.